Učenici osnovne škole Skender Kulenović od otpadaka i smeća očistili su prostor uz pojas regionalnog puta R405 od sela Husimovci pa do Prijevoja Vitorog. U akciji su sudjelovali učenici starijih razreda, u toku akcije prikupljene su velike količine smeća. Prema riječima direktora ove školske ustanove Jasmina Mujačića, ovu akciju učenici i nastavnici organiziraju svake godine u nastojanju da životni prostor u ovom dijelu općine Sanski most učine ljepšim i zdravijim. Ova akcija je postala tradicija i u našoj mjesnoj zajednici kao i ostalim mjesnim zajednicama na općini Sanski most. To je znači praćenje akcije Sana u srcu koja je u prethodnih godina bila odrađena. Mene su evo i djeca i roditelji i mjesna zajednica ispitivali kad će akcija, pa smo se mi organizovali i odradili smo ovu akciju. Vidjeli ste da je prikupljen velika količina smeća. Nadamo se da će građani održavati ovo što su djeca odradila i da će mjesna zajednica Kamengrad kao i cijeli Sanski most ostati i dalje čist. Osim konkretnih rezultata ove ekološke akcije, cilj svega je i izgrađivanje svijesti kod najmlađih o potrebi da se zaštiti i očuva prirodni okoliš u kojem živimo. To je veoma nekulturno što ljudi bacaju i treba to više napraviti akcija Sana u srcu da ovo pokupi smeće. Smo došli da pokupimo smeće, da budemo zdraviji, jer ovo je ružno kako je okoliš samog smeća. Ima puno smeća, to ćemo obaviti oko 2 sata i ćemo oko škole Skender Kulenović, idemo sada u Husmovce da pokupimo sve smeće. Ova akcija mi se dobro sviđa, odlično je ovo za općinu Sanski most. Niko nije do sada kupio, tako da ćemo mi pokupiti ove godine. Ovo je super, neko prlja, mi za njima kupimo, valjda neće ovaj put, nadamo se. Slične ekološke akcije u narednom periodu organizirat će i druge školske ustanove na području općine Sanski most, kako bi se od smeća nagomilanog tokom zimskog perioda očistio širi prostor općine.